Treća dimenzija Magic. Dobivanje novca iz neočekivanog izvora. Ovo je ritual usmjeren na brzo dobivanje novca iz nepredviđenih izvora. Ne brinite, novac će biti iskren. Zavjera može čarobno pomoći onome što ste jednom izgubili. Zapamtite riječi za novac ili za prikupljanje novca iz bilo kojeg izvora. Izađite u gužu, na cestu ili ulicu, šetajući, brojeći 21 korak, sada ponovite riječi u sebi. Idem i novac će me dočekati. Čekaju me, sretno mi dolaze. Koliko ljudi ovdje hoda dnevno, toliko novaca će mi doći. Amen. Pokušajte riječi ponoviti najmanje 21 put, ali po mogućnosti i više. Zatim opet počnite brojati 21 korak. Sada se možete mirno baviti svojim poslom ili se vratiti kući. Pustite svoju želju ili kao zaboravite na nju. Uskoro ćete imati novac. Prikupljanje novca šarmiranim kovanicama. Do novca je moguće doći uz pomoć jedne zavjere koja bi se trebala provoditi samo na mladom mjesecu. Uzmite 12 novčića i s pojavom mjeseca, odnosno prvog dana u ponoć, krenite na cestu. Otvorite dlanove novčićima, izlažući ih mjesečini. Sada morate ponoviti riječi 7 puta. Sve što raste i živi umnožava se od sunčeve svjetlosti, a novac od mjesečeve svjetlosti. Razvijte svoj novac. Množite novac, dodajte novac, bogati me, dođi meni, neka bude tako. Nakon ceremonije čvrsto uzmite sve novčiće u šaku i brzo se vratite kući. Kada se vratite, stavite sve novčiće koje ste izgovorili u novčanik. Ovo bi trebao biti novčanik koji je u vašoj stalnoj upotrebi. Ovaj je ritual prilično učinkovit. Moćan talisman koji poboljšava financijsku dobit. Dobivanje određene količine novca nije teško postići ako se novčani rituali koriste pravilno. Ovo je moćan ritual koji pomaže bržem privlačenju novca u život. Za održavanje potrebne su vam 3 svijeće različitih nijansi. Bijela, zelena, smeđa. Sjena bijele boje povezana je s vama kao ritualom prelaska. Zelena boja je novac koji koristite. Smeđa nijansa karakteriše vašu aktivnost. Morate postaviti svijeće tako da se oblikuje trokut sa svim stranicama jednakim. Ne zaboravite ih staviti u strogi redoslijed. Stavite bijelu svijeću ispred sebe. Zelena bi trebala biti s lijeve strane bijele svijeće, a smeđa s desne strane. Prvo upalite bijelu svijeću, zatim zelenu, a zatim smeđu svijeću. Uzmite bijelu svijeću, zapalite je i recite: plamen je poput duše, duša je poput plamena. Dok palite zelenu svijeću, izgovorite sljedeće riječi: dobit u dobiti, novac u novcu. I zapalite smeđu vatru riječima: djela na djelima, staze na stazama, sve je jasno. Sada morate brzo kombinovati sve 3 svijeće u jednu. Moraju i dalje gorjeti u isto vrijeme, odnosno jednom vatrom. U središte lika gdje su se nalazile svijeće, sada postavite sve 3 svijeće. Tokom toga izgovorite riječi: u moći, moći, u moći, snazi. Ja sam s moći i s tom moći. Pazite da svijeće pregore do kraja. Sakupite preostali vosak. Rezultirajući vosak postaće vaš šarmirani talisman koji morate čuvati. Donijet će vam sreću u svim financijskim poslovima i količina novca sigurno će se povećati. Novčani ritual koji privlači sreću u novcu. Dobivanje materijalne dobiti i poboljšanje vaše financijske situacije može se postići uz pomoć prilično jednostavne ceremonije. Da biste postigli dobar rezultat, važno je da istinski vjerujete u moć novčanog rituala.
Pročitajte riječi na čaši vode u koju ste stavili tri novčića prosječne vrijednosti. Poželjno je riječ izgovoriti u podne. Riječi se moraju izgovoriti 5 puta. Nakon toga sklonite čašu s vodom i novčićima na usamljeno mjesto, skriveno od znatiželjnih očiju. Ujutro i navečer poprskajte novčanik šarmiranom vodom. Kada nestane vode, možete ponoviti ovu zavjeru za novac. U roku od mjesec dana dobit će vam se sigurno povećati ili će se u vašem životu pojaviti novi novac. Cilj ovog rituala je dobiti novac bilo kojim računom. Možete uzeti novčanicu od 100 eura, maraka ili dinara. Trebate presaviti uglove novčanice tako da dobijete trokut. Zatim ga preklopite na pola. Iz uglova bi se trebala stvoriti strelica. Bolje je riječi zapamtiti unaprijed kako vam ne bi smetalo. Sada uzmite račun i počnite razgovarati. Kao što moćna rijeka privlači potoke, a more moćne rijeke, kao što žena privlači muškarca, a muškarac privlači ženu, kao što noć privlači dan, a dan noć, tako da i ti privlačiš slične sebi. Neka bude tako. Amen. Bolje provoditi ritual na rastućem mjesecu. Sada imate šarmirani račun. Držite ga u novčaniku. Tokom 3 lunarna mjeseca ponesite sa sobom 100 eura, dinara ili maraka. Ali nemojte dirati i vaditi novac iz novčanika. Ako tokom tog razdoblja naiđete na novčanice toga poena, stavite ih blizu novčanog talismana. U tom razdoblju također morate pokušati ne brojati novac u novčaniku. Na kraju poslušajte nekoliko afirmacija za novac. Ja sam bogat. Novac mi dolazi lako i u velikom protoku. Što više potrošim, više zarađujem. Uživam zarađivati, uživam, volim novac. Novac mi pričinjava zadovoljstvo. Novac me čini sretnim. Imam puno novca. Novac je uvijek uz mene i čini moj život ugodnim i sretnim. Novac mi dolazi iz najneočekivanijih izvora. Zaslužujem velike svote novca. Novac me voli. Obrada, treća dimenzija Magic.